Hristovo rođenje vraća nas samima sebi i u njemu shvatamo i spoznajemo da smo stvoreni po obrazu i podoblju Božijem, da je lik Božji utisnut i uramljen kako u dušu, tako i u tijelo čovjekovo. Zbog svega toga Božić je praznik radosti duhovne koje ispunjava srce naše i zrači kroz lica naša, osobito kroz lica naše nevine i anđelski čiste djece, poručio je u svojoj poslanici protojerej Stavrofor Duško Drinić. Božić je praznik iskonske svjetlosti koja je zasjala pastirima u onoj vitlejemskoj noći i pronijela se kroz vijekove do nas, današnjih hrišćana. Za darove Božića koje nam vitlejemski bogomladenac danas donosi sa neba, od Oca svjetlosti treba se pripremiti, kako bismo ih mogli primiti na duhovnu korist i spasenje. Kroz šestonedeljni post Sveta Crkva nas priprema pojačanim postom i molitvom, svetim tajnama pokajanja i ispovijesti, a posebno svetim pričešćem, da bismo tako očišćeni, preporođeni dušom i tijelom dočekali najdraže gosta, najavljeno sunce pravde. Arhijerejski namjesnik Prnjavorski Drinić je napomenuo da Hristovo rođenje moramo dočekati spremni, kako bi Bogomladenca dočekali u toplini svojih domova, sa toplim i čistim srcima, da mu u nama bude svjetlije i toplije nego u hladnoj vitlejemskoj pećini. Zato upitajmo sami sebe, braću i sestre, jesmo li mu pripremili dostojan doček, da neće morati ponovo da traži neku ovčarsku pećinu gdje će glavu skloniti. Sveta Crkva nas posjeća šta još treba da uradimo za taj svečani doček. Ona svakodnevno iznosi pred nas jedno ogledalo u kome se ogleda naš duhovni život. To ogledalo su svetitelji Božji koji nam služe za primjer i kao uzori kako i mi treba da živimo. Koliko smo slični njima, koliko smo ikonu Božju obnovili u sebi, od toga zavisi i naša vječnost. Zato u godini velikog jubileja za našu crkvu, kada se obilježava 800 godina autokefalnosti, sjećamo se Svetog Save. Sa puno pijeteta prema njegovoj svetoj ličnosti podsjećamo se na njegovu neizmjernu zaslugu za našu crkvu, za našu nacionalnu istoriju i kulturu, za naše nacionalno biće i naš opstanak na ovom nemirnom tlu, koje je vjekovima bilo poprište velikih svjetskih zbivanja i svjetskih sukoba, poručio je protojerej Stavrofor Duško Drinić. Ostanimo svi zajedno vjerni svojoj crkvi, svome imenu i svjetlim tradicijama našeg naroda. Čuvajmo plamen slavske svijeće, čuvajmo i njegujmo naše divne vjerske i druge običaje koje uzdižu dostojanstvo doma, oplemenjuju dušu čovjeka. Svoju djecu vaspitavajmo u istinama vjere, tradicijama nacije i u svim humanim odlikama našeg naroda. Uz tradicionalni pozdrav "Mir Boži, Hristos se rodi", Drinić je podsjetio da je Božić dan kada se čovjek miri sa Bogom i kada Bog poziva sve ljude na uzajamno praštanje i međusobnu ljubav.